Kada biste me pitali koji su meni kolači omiljeni, ma odmah bih onako iz prve rekla bilo koji kremasti kolači, pogotovo kremšnite, princes krafne ili nešto tako. Ali činjenica je da takve kremaste kolače ne radim često. Mislim, radim ih nekad za vikend, kada su neke svečanije prilike. Ali zato kolač koji najčešće radimo kod nas doma su upravo ove mramorne kakao kocke sa sirom. Za ovaj kolač prvo ćemo napraviti smjesu za biskvit koju ćemo izlati ulim za pečenje. Odmah potom ćemo napraviti žutu smjesu od sira, jaja i šećera, izliti preko svega, spojiti i ispeći naše fantastične mramorne kocke sa sirom. Bog svima, ja sam Sandra Gašparić, dobrodošli u Recipeci kuhinju. Ako volite fino kuhati i po provjerenim receptima, na pravom ste mjestu. Pretplatite se na Recipeci YouTube kanal i stisnite ono malo zvono sa strane kako biste uvijek na vrijeme bili obavješteni o svim novim Recipeci video receptima. Idemo sada pripremiti ovaj jako fini kolač. Sve skupa za cijeli recept treba će nam ukupno 6 jaja, ali za biskvit samo 4. Ne razdvajamo žumanjke i belanke, nego u jednu posudu koju ćemo to sve zajedno miksati, razbijamo cijela jaja. Također je dobro da se sjetite prije nego što krenete ovo sve raditi, jednostavno da vam bude lakše i da budete brži, otopiti maslac. Znači sve točne količine sastojaka napisat ću vam dolje u opisu ovog videa. Znači maslac narezati na nekakve manje kockice, otopiti prije nego što krenemo raditi biskvit i onda će ići kod šale. Razbijenim jajima odmah dodamo svu predviđenu količinu šećera i sada to prvo miksamo tako dugo dok ne dobijemo onako jednu svijetlu žutu pjenastu masu. Pjenasto ulupanim jajima sa šećerom dodajemo masnoću, znači ovaj prethodno otopljeni maslac. I opet miksamo da bi se ta masnoća nakon ljeto spojila. I sada su nam na redu ovi suhi sastojci, znači brašno, prašak za pecivo i kakao. Sve ću ovo prosijati na sito, jednostavno kako ne bi bilo grudica i kako bi mi ova biskvitna smjesa bila što onako ljepša i rahlija. Znači sve zajedno u sito i lijepo prosijemo. I sada naravno sve te lijepo prosijane suhe sastojke spojimo sa ovom žutom masom. Možete ovo napraviti ručno, a možete i lagano mikserom. Sada ovako dobivenu ovu biskvitnu smjesu rasporedimo u lim za pečenje preko papira za pečenje. Vidjet ćete zašto papir za pečenje kada ispečemo ovaj kolač kompletno, koliko će se lakše izvaditi kada je na papiru za pečenje. Lim neka vam bude lim nekakve srednje dimenzije. Joj, uvijek zaboravim koliko je točno velik ovaj moj crveni lim. Ja mislim da je nekakav 20 cm puta možda 32-33. Nemojte se strogo držati sad baš tih mjera. Znači, lim za pečenje ne smije samo biti onaj veliki lim iz pečnice, nemate dovoljno materijala za to, a opet nemojte da baš da bude neki ono mali 20x20 ili će to dobiti preveliki kolač. Rasporedimo sada ovu biskvitnu smjesu, pa onako što više ravnomjerno preko cijele ove površine. Smjesa je što se konzistencije njezine tiče jako slična brownisima. Znači ima dosta maslaca unutra, puno kakao, dosta šećera i upravo tako je gusta kako otprilike budu brownisi kad se naprave. Ok, ovaj dio je gotov. Još ne idemo na pečenje zato što moramo napraviti sirni preljep ili sirnu kremu. A za sirnu kremu ne treba nam točno sir, nego sirni namaz. Znači ovo je jedan onako jako, ajmo reći, ekonomični kolač koji možete napraviti na nekoliko različitih načina. Znači, ako nemate kravni sir pri ruci, jako dobro dođe sirni namaz, da pače još i bolje, zato što je sirni namaz onako fini, kremasti krem sir. S obzirom da sirni namazi obično budu onako malo zasoljeni, zato dodamo malo više šećera u prahu i prvo mikserom spojimo to malo. Ako nemate mikser pri ruci, možete ovo napraviti i pjenjačom. I dodamo 2 cijela jaja, znači razbijemo u ovu smjesu koju smo lagano spojili. Sira i šećera, znači cijela jaja i opet to lijepo razradimo ili pjenjačom ili mikserom dok ne postane onako jedna fina, glatka, svjetlo žuta masa. Ovako dobivenim preljevom od jaja, sirnog namaza i šećera prelijemo sada ovu biskvitnu smjesu koju smo izlili u lim. Znači ovako u nekakvom lazu preko cijele površine ova sirna kremica puno je rjeđa od ove podloge biskvitne. Nemojte da vas to brine, to upravo tako mora biti.
I sada, uz pomoću jedne žlice, napravimo onaj mramorni efekt. Znači, prolazimo žlicom u svim smjerovima, ali skroz dolje do dna. Tako da zahvatimo i malo ove biskvitne smjese i ovog gornjeg dijela. U biti što više ovaj kolač ovako išarate na ovaj način, to će on biti sočniji. Znači, što više nam ova sirna smjesa prodre onako do dolje, to će kolač biti sočniji kada se ispeče. A opet nije dobro da ga promiješamo baš onako skroz, onda ne bismo dobili taj mramorni efekt koji želimo postići. Dok ovo radimo, sjetite se upaliti pečnicu da se zagrije na 180 stupnjeva, zato što će kolač biti puno brže gotov ako ga stavimo u zagrijanu pečnicu. Ovako prošarani kolač sada je spreman za pečenje. Kao što sam i rekla, pečnica mora biti zagrijena na 180 stupnjeva i kolač sada pečemo 20 do 25 minuta. Svakako provjerite nakon 20 minuta da vidite da kolač možda nije pečen, ako imate malo jaču pečnicu, a vidjet ćete da je došao taj trenutak kada se uhvati onako fini jedan smečkasti onako gornji sloj preko ove žute kreme. Gotovo za čas. I evo ga, kolač je fantastičan, znači iako je još vruć, mene ga je već skoro pola nestalo. Znači ovo je jedan od ovih kolača za koji ne možete dočekati da se ohladi, a da ga probate. Znači vrlo često i jezik upečete na njega, e to je taj kolač, on je fantastičan. Znači jednako je fini i sočan dok je još ovako topao i vruć, a zadržava svoju sočnost čak i ako se ohladi. Pa da, mi to jako rijetko doživimo da se on potpuno ohladi ili ga smažemo gotovo cijelog odmah. Zato sam vam rekla u startu, ovo je kolač koji najčešće radim onako kroz tjedan, kada klinci požele nešto slatko. Znači ovo im je čak draže od onih klasičnih, običnih brownisa. Probajte ljudi napraviti ovaj fantastični kolač što prije. Znam da možda ne izgleda onako na prvu nešto fantastično, jer nema krema i nema puno nekakvih grandioznih sastojaka. Ali izgled često vara, ovo je nešto jako fino, oduševit ćete se. Pišite mi u komentarima kako vam je ispalo i naravno budite uz recipeci neki sljedeći put. Bog svima, vidimo se!